Srpska koalicija se sa ponosom i pijetetom sjeća svih srpskih žrtava koje su posljedica zločinačke NATO agresije koja je otpočela 1999. godine na današnji dan. Naše su molitve sa srpskim vitezovima koji su danas u nebeskoj Srbiji, a koje je NATO okupator fizički ubio u Republici Srpskoj 1995. godine. Previše srpske djece, hiljade Hristovih vojnika, koji su stvorili Republiku Srpsku i branili Kosovo, i još toliko na pravdi Boga likvidirane nejači. Naš zadatak je da okupatoru uvijek i na svakom mjestu, znanjem i hrabrošću, vratimo za posljedice zločinačkog napada. Jer ako smo ljudi i soj Svetoga Petra Cetinskoga, ne možemo zaboraviti nevino stradale Srbe u Murinu, junake sa Košara i Milicu Rakić. Borit ćemo se protiv NATO-a, sa vjerom u Boga, za Srpstvo i Rusiju. Naš rat je duhovni, a oružje nam je istina. Sil naše borba da bude.